I samo za kraj, kako ti se sviđa ovdje hotelu Otera? Evo već drugi put sam ovdje, fenomenalno. Fenomenalno, prekrasan hotel, soba mi je. Jel da? Savršena, krevet, udoba, kako ću spati. Treći put kad dođeš čekate spa, ja sam to završila. Nikad nemam vremena u stvari. Dođi par dana ranije, malo pa morat ću, nema druge, nema druge doći.